Dobar vam dan. U dnevniku Osječke televizije, između ostalog, donosimo. Udruga za Down sindrom Osječko-baranjske županije i grada Osijeka dobila kombi vozilo od jedne od najvećih humanitarnih zaklada na svijetu. Članovi Lions kluba Osijek 24. put za redom prodavali pokladnice kako bi skupili donaciju za zajednicu Čenakolo. 90% tradicijskih sorti voća i povrća je izumrlo. U Osijeku organizirali festival bioraznolikosti kako bi spasili preostalih 10% autohtonih kultura. Život djece s Down sindromom izazov je za djecu, no i za roditelje koji se moraju nositi sa nizom poteškoća u svakodnevnom životu, jer sami moraju osmisliti sadržaj koji bi trebao biti riješen kroz državni sustav. Za članove udruge za Down sindrom Osječko-baranjske županije i grada Osijeka sada će sve biti lakše uz kombi vozilo, donaciju jedne od najvećih humanitarnih udruga na svijetu. Život s Down sindromom izazov je za djecu, no i njihove roditelje koji u sve uobičajene svakodnevne aktivnosti trebaju pronaći i dodatno vrijeme pa i novac kako bi svojoj djeci pružili ono najbolje. Mi imamo baš stručne volontere i dobro se radi. Ja kao roditelj bi volila da udruge posluže samo za druženje, da je to sve riješeno preko institucija, ali nažalost nije, tako da ipak nama to još puno dodatno vremena oduzima i mi kao roditelji smo isto iscrpljeni jer sve ono što bi možda trebali djeca imati svojim nekakvim slijedom za razvijanje, mi to nemamo. I onda svo to vrijeme što ulažemo da djeca se što bolje razvijaju, mi još moramo dodatno ulagati da smislimo šta bi trebalo, da nađemo ljude koji će to moći raditi. Tako da je onako dosta teško, ali kad se vide rezultati i kad se ovako zajedno družimo, zaista je prekrasno. Zajednički je lakše ostvariti ciljeve i stvoriti bolje društvo, pa su roditelji ujedno i članovi udruge za Down sindrom Osječko-baranjske županije i grada Osijeka, koja nizom projekata nastoji olakšati svakodnevicu djeci s Down sindromom i njihovim obiteljima. Udruga se bavi i pruža pomoć roditeljima, odnosno psihološku pomoć, odnosno djeci uz radnu osposobljavanje, odnosno rade u udruzi, to su psiholozi, defektolozi, učitelji razredne nastave, znači cijeli stručni tim radnih terapeuta, fizioterapeuta koji na svoj mogući način pripomažu djeci u njenim razvojima. Za članove udruge za Down sindrom Osječko-baranjske županije i grada Osijeka sada će sve biti lakše uz kombi vozilo, donaciju jedne od najvećih humanitarnih udruga na svijetu. Ovo vozilo nama puno znači, zato što ćemo moći organiziranije ići i na naše izlete i na neke edukacije i na seminare, tako da vrlo nam je bitno da se djeca povežu, jer obično nisu svi roditelji svakodnevno u mogućnosti odvesti svoju djecu na neka naša događanja. Ovako ćemo ipak moći njih skupiti i ići na sve ono što nam je vrlo bitno i od velike važnosti. Značaj ovog projekta prepoznali su i sami donatori, pa je za realizaciju cijele uspješne priče trebalo tek 4 mjeseca, što je iznimno kratak rok obzirom na vrijednost donacije. S obzirom da bi to neko Hrvatsko ipak teško financirao, jer su znatne sredstva, obratili smo se najpoznatije humanitarne organizacije na svijetu iz Hamburga, Bild, Hilft and Herz für Kinder. I zapravo, s obzirom da je projekt bio zahtjevan, uključila se još jedna poznata zaklada iz Berlina, Erika Schwalberil Stiftung, s kojim ćemo i dalje imati nekakve odnose partnerske. I tako su oni zajedničkim sredstvima zapravo financirali to vozilo koje će djeci zaista biti potrebno i korisno. Evo, Roberte, reci mi, ti si među prvima bio u ovom vozilu, kako se tebi sviđa kombi? Problem je Opel Astra i bolja. Inače, ova donacija otvorila je vrata udruge i za zakladu iz Berlina, čiji će članovi u svibnju doći u Osijek kako bi dogovorili nekoliko projekata usmjerenih za poboljšanje kvalitete života osoba sa Down sindromom. Ozračje humanosti vladalo je u Osječkom Donjem gradu, gdje je ispred dječjeg kazališta održana tradicionalna akcija Lions kluba Osijek. 24. put za redom članovi Lions kluba prodavali su pokladnice. Ova akcija ima dvojaku humanitarnu notu. Građani mogu za simbolične 2 kune kupiti krofnu, a sav prihod odlazi zajednici Čenakolo. 2000 pokladnica doista je pozamašna količina, no već nakon manje od sat vremena zaliha se polako počela topiti. Kao i uvijek, Osječani su pokazali osjetljivost i veliko srce, te je rijetko tko kupio 1 ili 2 krofne, a sav prikupljeni novac ide zajednici Čenakolo. Svake godine koliko možemo prikupimo sredstava. Obično smo im pomagali u tome da im kupimo sredstva za rad. To smatramo najboljom pomoći, dakle pomoć je kad nekom dozvoliš i omogućiš da radi, a nekad mu daš nešto
besplatno i u udruzi Čenakolo jednako tako prihvaćaju našu donaciju. Oni žele raditi, to su momci koji su odlučili nešto promijeniti u svom životu, a mi smo neko koji im odlučio tome pomoći. Ova akcija imala je dvojaku humanitarnu notu jer osim što će sredstva ići zajednici Čenakolo, cijena od 2 kune za krofnu bila je više no pristupačna za većinu građana. Ja sam ovdje zaista puno godina i vidimo kako se situacija nažalost mijenja. Nekada su ljudi doista ostavili značajniji iznos pa pro forme ponijeli pokladnice. Dogodi se to i danas, ali mi danas imamo situaciju kada netko dođe i za 10 kuna zatraži 5 krafni, jer mu je to danas ručak za njegovu obitelj. Moram reći da mi takve naše sugrađane i počastimo i pomognemo i njima, jer to je cilj da svi osjetimo da možemo pomoći i da pomognemo kome treba. Upravo tako Lionsi djeluju kroz čitavu godinu, kada god i gdje god se može i treba. Prije svega to su i naši slijepi, čije akcije podržavamo redovito. Zatim imamo aktivnosti kada pomažemo djeci sa posebnim potrebama, pa onda djeci u domu, u učeničkom domu. I po ostalim potrebama priključujemo se i ostalim humanitarnim organizacijama, a u gradu Osijeku postoji nekoliko Lions klubova, pa vrlo često i sinkroniziramo akciju, pa smo recimo prošli Božić podijelili nekoliko stotina božićnih paketića. Humanitarne udruge, akcije, klubovi koji djeluju u našem gradu uvijek mogu računati i na podršku gradske uprave. Namjena ovih sredstava je upravo namijenjena za zajednicu Čenakolo koja brine o mladim ovisnim ljudima koji su na neki način izgubili zbog ovisnosti smisla u životu i pokušava ih u narednim godinama vratiti na pravi životni put. Osim ove akcije, jedan od ključnih ciljeva Lions kluba u ovoj godini je upravo pomoć zajednici Čenakolo, tako da nije ovo jedina akcija koja će biti tijekom ove godine upravljena namjena toj zajednici. Dodajmo kako je rad osječkih Lionsa okrunjen prošle godine i priznanjem s nacionalne razine Lions klubova. Naime, s obzirom da su dio hrvatskog distrikta 126 iskoristili su to kako bi utjecali da dio sredstava prikupljenih na regati i jedrima protiv droge dođe upravo u zajednicu Čenakolo. 90% tradicijskih sorti voća i povrća je izumrlo, a u Osijeku su organizirali festival bioraznolikosti s porukom kako treba spasiti preostalih 10% autohtonih kultura. Cilj festivala bioraznolikosti je utemeljiti zajednicu koja čuva tradicijske sorte voća i povrća našeg podneblja, očuvati i prenijeti znanje o uzgoju zdrave hrane te stvoriti temelje prehrambene neovisnosti. Gospođa Sofija posljednjih nekoliko godina sama uzgaja povrće. S jedne strane ostvaruje uštedu u kućnom proračunu, no još važnije, sigurno je u zdravstvenu ispravnost hrane koju jede. Mi svi korisnici urbanih vrtova grada Osijeka smo se upravo zato i sastali da imamo sve svoje. Sad u ovom trenutku već imamo i sjeme i sve što smo sami uzgojili. Već 3 godine koristimo naše vrtove i imamo zaista sve rajčice koje su sa sela pokupljene i sad imamo svoje sorte, znači imamo i volovsko srce i klasičnu domaću rajčicu. Senka se već godinama bavi vrtlarstvom pa je naučila i neke zakone prirode koji mogu svima pomoći. Jeste li znali da u vrtu možete izbjeći kemikalije ako čuvate dobrosusjedske odnose? Prirodnu rotaciju usjeva radimo, znači jedne godine korijena, jedna dio parcele korijena stopa, ide mahun, arke, pa ide ne znam, plod, rajčica, paprika, pa ide lisan, to je tako, zatim dobrim susjedima, dobrosusjedskim odnosom. Recimo ako stavimo mrkvu i luk zajedno, nema ni mrkvine ni lukove muhe. Ako ne znam, pored kupusa posadimo rajčicu ili recimo na jednu gredicu jednu biljku rajčice, nema kupusnog moca. Tako da je ono, tako si pomažemo. Prirodno i ljekovitim biljem. Puno radimo tih pripravaka. U Hrvatskoj trenutno ima sačuvano 300-tinjak sorti autohtonog voća i povrća, no tek je to 10% prirodnog bogatstva koje smo imali, a koje već 7 godina nastoji sačuvati udruga Ospera. Mi okupljamo stare hrvatske sorte sjemena koje su otporne na razno razne bolesti, kao recimo rajčica plamenjača, znači imamo vrlo otporne sorte i ljudi su to uglavnom prihvatili i dolaze sve već u većem broju. Cilj festivala bioraznolikosti je utemeljiti zajednicu koja čuva tradicijske sorte voća i povrća našeg podneblja, te očuvati i prenijeti znanje o uzgoju zdrave hrane te stvoriti temelje prehrambene neovisnosti. Želi se sačuvati što više autohtonih hrvatskih sorti i drugi cilj je zapravo da ljudi sami uzgajaju svoju hranu i naravno da im bude što lakše, zato i tražimo te otporne sorte koje ljudi mogu lakše uzgajati. Na festivalu bioraznolikosti najviše interesa izazvala inicijativa Volim rajčice, a pokretač cijele priče je organizirao i besplatnu podjelu sjemena više od 50 sorti rajčice.
Dražen smatra da uzgoj vlastite rajčice ima mnoge prednosti. Prednosti su, osim ono genske raznolikosti koja se čuva na taj način, što ja bih rekao možda i najvažnija prednost, neka od prednosti, bar što se tiče rajčica, su ukusi, odnosno okusi rajčica, koji ostaju, sa hibridima se oni gube, ali hibride se uglavnom prave zbog, recimo, rodnosti ili otpornosti na bolesti i slično, dok ove stare sorte imaju još one okusa koji se sjećamo svi iz djetinjstva. Projekt Festival bioraznolikosti na jednom je mjestu okupio stručnjake iz područja ekološke poljoprivrede, permakulture, organskog vrtlarstva i sjemenarstva, kako bi se prenijelo znanje svima koji su zainteresirani za uzgoj i čuvanje tradicijskih sorti voća i povrća. U Osijeku je premijerno prikazan dokumentarni film Jedan dan života redateljice Maricele Host, nastao u Rijeci koju su oduvijek smatrali kao liberalnu sredinu. No 19. svibnja 2018. u Rijeci su se istovremeno održali Hod za život i Hod za slobodu, obarajući sve predrasude koje su građani imali o Riječanima. Film o slobodi i pravu na život ovih će dana obići čitavu Hrvatsku. Dokumentarni film Jedan dan života nastao je s ciljem objektivnog pregleda određenih prava čovjeka i njegovih sloboda. Iako je radnja filma smještena u Rijeci, radi se o temi aktualnoj u bilo kojoj sredini u svijetu. Večeras imamo priliku vidjeti premijerno izdanje filma Jedan dan za život, koji je zapravo autorica i redateljica Maricela Host snimila zajedno sa svojim snimateljem. Ona je ujedno i financirala taj projekt, nitko drugi nije sufinancirao niti sudjelovao u tome. 19. svibnja 2018. u Rijeci su se istovremeno održali Hod za život i Hod za slobodu, obarajući sve predrasude koje su građani imali o Riječanima. Dva potpuno različita izbora, pro-life i pro-choice, i njihovi zagovornici našli su se tako u isto vrijeme na istom mjestu, pokušavajući dati odgovor na pitanje oko kojeg se lome koplja i u 21. stoljeću. Tema filma su život i sloboda. Pa evo, pozivam zapravo sve sugrađane i ljude dobre volje da pogledaju baš otvorena uma i srca film i da vidimo što je to autorica zapravo pripremila. Film o slobodi i pravu na život ovih će dana obići čitavu Hrvatsku. Baš nekako u ovo vrijeme 2016. vokalni ansambl Brevis sudjelovao je na 3. svjetskom prvenstvu mladih pjevačkih zborova u ruskom Sankt Petersburgu. I to ne samo nastupao, već uzeo zlato i posebnu nagradu žirija Zvijezde natjecanja. 3 godine kasnije Brevisice na godišnjicu svjetskog zlata poklanjaju ni manje ni više nego privatni koncert, a sretni dobitnik nagradne igre bit će poznat ove nedjelje, pa se još uvijek stignete uključiti. Ovako je to izgledalo krajem veljače 2016. godine. Svečani doček za osvajačice svjetskog zlata, osječke Brevisice, i to 3 godine nakon što su nastupile u jednoj od najpoznatijih koncertnih dvorana na svijetu, njujorškom Carnegie Hallu. I upravo iz tih razloga što su to za nas bili zapravo jako lijepi i značajni trenuci, imali smo snažnu potporu svojih sugrađana i svih onih koji prate naš grad, smo odlučili nagraditi nekoga od njih, razveseliti ih i pokloniti jedan svoj nastup koji će se dogoditi u nekoj prigodi. Sve što trebate napraviti je posjetiti Facebook ili Instagram stranicu vokalnog ansambla Brevis i napisati zašto baš vi ili netko vama blizak zaslužuje privatni nastup Brevisica. Hoće li to biti neki nastup na nečijem rođendanu ili iznenađenja na nečijem vjenčanju, zaista već sada ima jako puno zanimljivih prijedloga i evo 24. veljače ćemo saznati tko je pobjedio. Kako ćete odlučivati o onome ko je najoriginalniji i najbolji? Pa već sada se čini da će odluka biti prilično teška, ali evo ima puno Brevisica, ima puno onih koji će sudjelovati u toj prosudbi i vjerujem da ćemo naći onoga ko zaista to najviše zaslužuje. Kao što su one te 2016. zaslužile to zlato na 3. svjetskom prvenstvu mladih pjevačkih zborova u ruskom Sankt Petersburgu uz posebnu nagradu žirija Zvijezde natjecanja. U Rusiji je bilo bajkovito, tu smo rusku bajku nekako pretvorile u stvarnost u tim trenucima kada smo vidjeli da je i u jednoj tako dalekoj zemlji prepoznata kvaliteta rada našeg ansambla, isto kao i u puno drugih mjesta u svijetu, tako da evo bilo je bajkovito, ali pokazalo se stvarno i istinito i evo ostaju zaista lijepe uspomene, lijepa sjećanja i veliki ponos. A ta lijepa sjećanja možda će podijeliti baš s nekim od vas.
Podsjetimo, sve što trebate napraviti je na Facebook ili Instagram profilu vokalnog ansambla Brevis pronaći nagradnu igru i najkasnije do nedjelje oboriti Brevisice svojom porukom, a potom će one pjesmom oboriti vas. Pred kraj dnevnika donosimo najavu jednog veselog događaja, otkačeno plesnog maskembala na kojem će sudjelovati oko 300 članova plesnih i dramskih grupa plesnog studija Shine i društva Naša djeca Osijek, koji će pokazati, ali i dati podršku kreativnom stvaralaštvu i dramskim nastupima mladih Osjećana i Osjećanki. Što smo popularni, vidi, a? Cijeli dan po televizijama. Viš ti, baba, di trebaš gledat, vidi, ravno. Tamo neko. Ćao. Da pozdravim Anđelku iz ove televizije. Ćao, Anđelka. Došli smo na jave maškare, nek svi znaju da je maskembal u gradu. U SRK je scenu, to je tako? Je, 24.2. To ti je nedjelja, baba. U nedjelju, dobro, evo, zapamtiš. Ti ćeš me posjeti, može. A moja Stipana, ona vam je iz Sinja. Mi se zaljubili u Sinju, plesala ona, može dići nogu visoko, a? Ja mislim, mogu, neću sad pokazivati tu svima. Da. Otkačeno plesni maskembal je za djecu, jel, ali pošto moja baba voli ples, mi ćemo nju maskirati u dijete. Jel, baba? Tako je. Curica neka. Može. Pa isto sam jako curica, ali eto. E, a baba, a hoćeš ti njima reći ko će biti na maskembalu? Na maskembalu dolazi... Baba. Sam opet... Baba, dolazi, ko dolazi? Dolazi oni, Reart ima radionicu, je li tako? Doći ovi što vrte s vatrom, ovi, znaš, plap. Flamingosi, ko još dolazi? Plantaža će nam doći, je li? Slama, ko još će biti tamo? Kult akt, će biti oni? Oće, nam su rekli da će biti, ne znam sad. I šta nema nagrada? Nema nagrada, znači svi smo isti, dođite se zabavljati i to je to, je li? A baba, šta djeca moraju svaki dan raditi? Slušajte sad, moraju? Moraju biti svoja. I prat zube, ili moraju? A prat zube, baba, vezno. Vište, baba ima lijepe zube. Ti ima tako lijepe zube, kao i ja. Sutra nas očekuje pretežno sunčano vrijeme, danju malo manje hladno nego u subotu. U kontinentalnoj Hrvatskoj bit će slabog i umjerenog sjeveroistočnog i sjevernog vjetra. Jutro će biti hladno, osobito u kopnenim predjelima, gdje će se temperature zraka kretati između -8 i -3 C. Najviše dnevne temperature zraka kretat će se od Ništice do 5 C. Toliko u večerašnjem dnevniku. Ostanite uz program Osječke televizije nakon središnje informativne emisije. Lijep vam pozdrav!